Hvala još jednom da ja vas sve lijepo pozdravim. Nakon više od godinu dana bilo kakvih događanja ovdje kod nas u biblioteci. Nadam se da sad otvaramo. Ono su bili interni, Goran. Ali opet nismo pozivali ljude na ova događanja koja smo do sad imali, nego smo nešto što smo odradili smo bez pozivanja publike i sami znate zbog čega, zbog ovih epidemioloških mjera za koje se nadamo da će uskoro konačno, ako ne nestati, onda barem se ublažiti. Okupili smo se ovdje, povodom Svjetskog dana knjige. U Hrvatskoj se 10. godinu zaredom obilježava kao noć knjige. U ovoj manifestaciji mi sudjelujemo od 2014. godine. Izuzetak je bilo prošla godina, opet znate zbog čega. Ja ponovo nas na ovom mjestu ovim povodom. Ove godine obilježava se i 200 godina od rođenja Dostojevskog, velikog ruskog pisca. Tim povodom smo mi pozvali i zamolili dragu profesoricu Nataliju Vidmarović da nam održi predavanje o Dostojevskom. Ja ću sad nešto reći više o profesorici Vidmarović, a ona će naravno svoje izlaganje onda o Dostojevskom. Dakle, Natalija Vidmarović rođena je u Bjelorusiji, srednju školu završila je u Kijevu, 75. godine, 80. je diplomirala na Filološkom fakultetu Moskovskog državnog sveučilišta u Lomonosov. Filologiju, mađarski jezik i književnost. 87. godine diplomirala je na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu i to ruski jezik i književnost i opću lingvistiku. 89. obranila je magistarski rad, a doktorsku disertaciju 96. godine. Zaposlena je na katedri za ruski jezik kao redoviti profesor. Autorica je 2 znanstvene monografije te 70 znanstvenih i stručnih članaka. Radovi su objavljivani u Hrvatskoj, Rusiji, Ukrajini, Mađarskoj, Bugarskoj, Srbiji, Japanu i Tajvanu, te su citirani u 17 knjiga i članaka u Hrvatskoj, Rusiji, Ukrajini i Bugarskoj. Urednica je 2 znanstvena zbornika. Sudjelovala je u 60-ak međunarodnih znanstvenih konferencija te u više navrata održavala cikluse pozvanih predavanja u Rusiji, Litvi i Italiji. Ovo je vrlo kratko o profesorici da znamo ko nam govori danas o Dostojevskom. Evo ja ću vam sada prepustiti riječ. Hvala vam najljepša. Ja se nadam da me čujete. Ako ne čujete, ja ću masku skinuti. Bolje skinuti, da. Ne, vi sjedite. Ja ću onda skinuti, ako vremeno ću navlačiti, da. Evo, lijepo su me predstavili, hvala vam najljepše što ste došli. Ja se moram odmah na početak, kao prvo, jel smijem sjesti ovako, na početku moram se ispričati. Evo, pitali ste me da li će mi biti neugodno ako me snimate. Ja sam rekla vama će biti neugodno. Naime, hrvatski mi nije materijni jezik. Bez obzira što ovdje živim jako dugo, skoro 40 godina, ipak mi to nije materijni jezik, tako da ću griješiti, pogotovo kad se govori o takvoj temi. Ispričajte me, možete me i ispraviti, to mi apsolutno ne smeta, dapače, a možda ću neke termine i pojasniti, jer ja se ne bavim književnošću, odnosno ja se bavim srednjovjekovnom književnošću, a književnost i jezik u srednjem vijeku su spojeni. Predajem historijsku gramatiku i starorusku književnost. Evo, naravno u tom kontekstu dolazi Dostojevski, jer je dosta koristio u svojim dijelima hagiografsku književnost i likovi koji su vezani baš za hagiografiju, odnosno za žitije svetih. Evo, 11. studenog 21. godine, za pola godine, obilježavat ćemo 200. obljetnicu od rođenja Dostojevskoga i ja ne bi govorila o njegovoj biografiji, nego bi se zaustavila na možda 2-3 stvari koji su izuzetno važni uz njegove ideje. Kad se govori o stvaralaštvu bilo kojeg književnika, onda vrlo često to stvaralaštvo se razmatra iz 3 perspektive. I prva je perspektiva takozvanog maloga vremena.
To je zapravo vrijeme kad je živio i stvarao pojedine književnik. To je vrijeme njegovih suvremenika i naravno mi možemo stvoriti o tome jednu predođbu, misleći da ako pregledamo sva pisma, sve recenzije njegovih radova u to doba, da ćemo nekako objektivno prosuđivati o njegovom radu i stvaralaštvu. Iako to baš i nije tako. Postoji još jedno takozvano veliko vrijeme, to je naše vrijeme u kojem mi živimo. Naravno, mi nemamo te mogućnosti vratiti se, rekonstruirati njegovo malo vrijeme, ali iz perspektive našega vremena možda možemo osvijestiti značaj Dostojevskog i bilo kojega drugog pisca ne samo za njegovo vlastito vrijeme, epohu, nego i za sve naredne epohe, kako se mijenjao sustav vrijednosti, kako su vrednovali tog pisca i zašto je, da upotrebim izraz, preživio ili uspio preživjeti i doživjeti do našega doba. I treće, što je najvažnije, to je aspekt vječnosti, to je zapravo projekcija u vječnost. Radi se o tome da radovi Dostojevskog, oni su prekoračili granice svojega vremena i ne samo to, nego su postali u pravom smislu te riječi vanvremenski i van prostorni radovi. A malo koji pisac može se time pohvaliti. Evo, dakle, vratimo se ili na početku dotaknemo to malo vrijeme. Rekla sam da nemoguće posve objektivno procjenjivati to, zato što bilo tko, pa čak i suvremenik Dostojevskoga, kad god ocjenjivao njega i njegovo stvaralaštvo, svejedno je polazio od nekakvih vlastitih, unaprijed iskonstruiranih šema ili od nekakvih svojih vlastitih predodžba. A ocjenjivali su Dostojevskoga njegovi suvremenici sasvim različito. I to je razumljivo, zato što on je prošao taj trnoviti put od revolucionara, od zagovornika revolucionarnih ideja, zbog kojih je bio i osuđen na smrt. On je preživio najteže trenutke pred samo smrt, jer su ga pomilovali zapravo u zadnjem trenutku, kad je već znao da će umrijeti ili spremao se za smrt. I nakon toga on je još dugo bio u tom istražnom zatvoru u Petropavlovskoj tvrđavi i da bi kasnije doživio i to duhovno uskrsnuće. Dakle, on je prošao put koji bismo mogli odrediti kao put od ushićenosti, put od divljenja pred čovjekom Bogom, kako se to označuje, do prihvaćanja Boga čovjeka. Jako nisu svi njegovi suvremenici to shvaćali u to vrijeme. Jako stanje društva se bitno razlikovalo od našega društva koje s pravom zovu postkršćansko društvo. Evo, poznati su negativna ocjena, negativni odnos čak jednog kršćanskog filozofa Konstantina Leontjeva prema Dostojevskom. Jer smatrao je da Dostojevski možda nedovoljno kršćanski pisac, odnosno njegovo kršćanstvo je manjkavo. I to mišljenje se proširilo, upravo zahvaljujući tome da Leontjev se trudio da tu svoju ideju obznani javnosti. Što više, on je u širenju te ideje o nedovoljnoj kršćanskoj komponenti Dostojevskoga pribjegavao mišljenju na koji ćemo se pozvati i mi, jer to su jedini od njegovih suvremenika za koje možemo reći da doista bili i objektivni u svojoj subjektivnoj procjeni. A to je autoritet poznate Optine pustinje. Optina pustinj, tako su zvali jedan čuvani manastir, ja se nadam da ste čuli za tu Optinu pustinj. Tu Optinu pustinj posjećivali su i Gogolj, i Lav Tolstoj, i Dostojevski. I naravno monasi, a jednoga od tih monaha, oca Amvrosija, kasnije Dostojevski prikazao u svom romanu Braća Karamazovi kao starca Zosime.
I dakle, Leontij se pozivao na mišljenje Optinih staraca, tako su zvali monahe, kad je širio te negativne predodžbe o Dostojevskom. Doduše nikad nije spominjao imena, konkretne imena tih staraca, ko zapravo govorio negativno o Dostojevskom. Dakle, istraživači smatraju da je Leontijev čuo ono što je želio čuti. Dakle, unaprijed iskonstruirao nešto i iz konteksta izvadio riječi. Dakle, vidite, i Leontijev i Optine starci Optine pustinje su suvremenici Dostojevskoga, a ipak imaju različito mišljenje. I dakle, mi ćemo reći, dakle, da iz perspektive maloga vremena odlučujuća riječ ipak za starcima Optine pustinje. Znači, spomenula sam da trojica velikih, najvećih pisaca Rusije posjećivali su poznatu Optinu pustinju. A Dostojevski došao u Optinu pustinju 1878. godine i to zbog vrlo tragičnim povodom. Umro njegov sin i on je došao naravno da bi jedno vrijeme boravio u Optinoj pustinji, da bi se održavao parastos i da bi u tim razgovorima sa Optinim starcima prevladao dakle tu veliku tugu. I kasnije njegova supruga Dostojevskoga i njegovi prijatelji prisjećali su tih razgovora sa Optinim starcima i rekli su da starac Amvrosije, koji je u više navrata razgovarao s Dostojevskim, a taj razgovor zapravo na neki način podvukao crtu pod višegodišnjim duhovnim i stvaralačkim traganjima pisca. Dakle, da je taj starac Amvrosije pokazao se, a starac Amvrosije uživao nevjerojatno poštovanje svih monaha, pokazao se kao nevjerojatno pronicljiva osoba koji je znao zavidjeti u dubinu srca svakoga čovjeka. Inače, o tom starcu Amvrosiju, evo kojega su prikazali kao starca Zosimo, jedan od sastavljača životopisa starca Amvrosije govorio da starac volio razgovarati sa svjetovnjacima, sa blagočestivim mirjanima, pogotovo volio govoriti sa obrazovanim i učenim ljudima koji su ga posjećivali u jako velikom broju. Evo, kad su bili Dostojevski, u to doba bio je i filozof Solovjov. I upravo Solovjov spomenuo je da starac Amvrosije o Dostojevskom rekao vrlo kratko. Na ruskom to zvuči eta kajušiza. Dakle, rekao je taj se kaje i ništa više. Da? Taj se kaje. Dakle, otac Amvrosije postigao je suštinu pišćeve duše koja je krenula na put smirenja, na put pokajanja. Moram vrlo kratko pojasniti što zapravo podrazumijeva se pod smirenjem i pokajanjem, jer u pravoslavlju ta dva pojma bitno se razlikuju od tih pojmova koje se rabe u katoličkoj tradiciji. Smirenje, dakle, to je skrušenost srca, ali skrušenost u smislu slabanja potpune preobrazbe svojega srca. Smirenje je ispravna predodžba o sebi i o okolnom svijetu. Ispravna predodžba koja je projicirana na Boga. Znači, ja sam nitko i ništa i bez Boga ne mogu napraviti apsolutno ništa. Dakle, to je ta spoznaja koja rađa smirenje. A pokajanje, to je promjena ontološkog statusa čovjeka u ovom svijetu. To je, dakle, ne samo shvaćanje svoje griješnosti, nego odlučnost da se isti grijeh nikad ne ponovi. To je osjećaj odvratnosti prema grijehu koji stječu vrlo mali ljudi. Dakle, to pokajanje, i to upravo to rekao Amvrosij o Dostojevskom. To je jako puno rečenje. Pokajanje je početak i temelj duhovnog života u kršćanstvu. I akt pokajanja smatra se praktičkim izrazom vjere. Nijedno pokajanje nije moguće bez Boga. Jer onaj ko se kaje,
a tako su rekli Dostojevskom, to je suštinski vjernik, to je pravi vjernik i to je onaj čovjek koji ga zovu zapravo pravoslavnim čovjekom. I dubina pokajanja, ona pokazuje stupanj stjecanja blagodati, a blagodat se shvaća kao božanske energije koje čovjek stječe u sinergiji sa Bogom. I u crkvenom smislu čak i svetost podvižnika, ona se određuje stupnjem njegova pokajanja, znači stupnjem mijenjanje svoga ontološkog statusa. I evo, ove riječi starca Ambrosija Dostojevskom možemo bez preuveličavanja nazvati ontološkom ocjenom, jer je postigao suštinu i višom duhovnom pohvalom koji su ikad izgovorili o bilo kojem piscu. Evo, možemo radi usporedbe navesti riječi starca Ambrosiju o Lavu Tolstoju, jer sa Lavom Tolstojem starac Ambrosije vidio se godinu dana prije svoje smrti i taj susret je bio izuzetno težak. Suvremenici, odnosno svjedoci te scene, tog razgovora govorili su da je Tolstoj primio blagoslov, cijelivao ruku starca, a kad je izlazio od starca, onda poljubio njegov obraz, da ne bi primio blagoslov od starca. To je nevjerojatno. Da? I razgovor između njih bio do te mjere težak da starac Ambrosije iznemogao prema svjedočanstvima svjedoka, rekli su da jedva disao. I njegove riječi o Tolstojem bili su isto kratke. Nevjerojatno je gord, tako je rekao. On krajnje gord. Da. Pokajanje i gordost. Dakle, to su dva apsolutno suprotna pojma. Gordost je odsutnost i nemogućnost pokajanja, a pokajanje to je upravo prevladavanje gordosti. I o Tolstojem i Dostojevskom niko tako kratko i tako jezgrovito niko nije govorio, niti prije, niti poslije. A što je to pokajanje? Dostojevski, evo ponovim, jako dobro znao, jer rekla sam da je na početku bio sljedbenik i sudionik u revolucionarnom kružoku radikalnih sljedbenika Fouriera, Petraševce. Dakle, 8 mjeseci, kao što sam rekla, proveo u istražnom zatvoru i još nakon toga 4 godine bio je na robiji. I preobrazio se iz revolucionara u čovjeka kojega su opet različito i mnogi krajnje negativno ocjenjivali, a pogotovo liberalna i takozvana progresivna javnost 70. godina. Kako su njega nazivali i kako su nazivali njegove poglede i njegovo stajalište? Retrogradnost, zaostalost, zatucanost, reakcionarnost, nacionalist, šovinist, anahronist, antisemita i čak su njega nazivali sljedbenikom crne stotine. Crna stotina, o njoj može se održati niz predavanja, ali crnoj stotini pripisuju židovske pogrome. Židovskih pogroma je bilo, samo nije crna stotina baš u tome sudjelovala. Crna stotina sastojala se većinom od itekako uvaženih članova društva, uvaženih u pravom smislu te riječi. Evo, da ne bi sve bilo samo na Rusiji, navest ću još, nije baš skroz suvremenik, Dostojevskoga, jedan mali vremenski odmak, ali isto zanimljivo jedno mišljenje. Dakle, negdje 50 godina kasnije Freud, kad je određivao mjesto Dostojevskoga, onda kao umjetnika njega smjestio pored Šekspira, a o romanu Braće Karamazov je rekao da je to jedno od najvećih dostignuća svjetske književnosti. Ali ipak isto tako izašao se jednom aksiomom i smatrao da ne treba uopće dokazivati, a to je misao o tome da Dostojevski kao moralist je slab i ranjiv. Dakle,
Znači, Freud je smatrao da Dostojevski tijekom cijeloga svoga života čas griješi, čas se kaje. I stalno se vrti u začaranom krugu, u poročnom krugu, ne može nikako iz toga kruga izaći i zapravo Freud smatra da Dostojevski po tome podsjeća na necivilizirane divljake, za kojih pokajanje je samo priprema za sljedeće ubojstvo. Kaže, takav je bio Ivan Grozni, takav je i Dostojevski. Jer svi oni i svi takvi ljudi, zapravo oni se nagođuju sa savješću. A raditi razne nagodbe sa savješću, to je tipično ruska crta. I na kraju, kao rezultat toga, prema Freudu, dakle, rezultat svih moralnih borbi za Dostojevskoga je neslavan i sasvim jadan. Zato što Dostojevski prihvatio je podčinjenost svjetovnim i duhovnim autoritetima, prihvatio je poklonstvo caru, prihvatio je poklonstvo i klanjanje kršćanskom Bogu, vratio se izuzetno nemilosrdnom ruskom nacionalizmu. Što više, Freud smatra da ovakav sud koji je on izrekao nad ličnošću Dostojevskoga, to je potreba ljudske zajednice. I Dostojevski, rekao, nije postao osloboditelj čovječanstva, on je postao zatvorski čuvar čovječanstva. Dakle, ovako Freud sudi o Dostojevskom i to o autoru romana koja često nazivaju velikim petoknjižjem. To je Zločin i kazna, Idiot, Bijesovi, Mladić i braća Karamazovi. A upravo u tim romanima, u svojim najvećim romanima, Dostojevski nesumnjivo i nepobitno dokazao je prije svega da postoji đavol, da đavol postoji. A da li moguće živjeti u svijetu gdje vlada đavol? Možemo živjeti u takvom svijetu, kaže Dostojevski. Ali takav život neminovno se završava ili ludilom ili samoubojstvom, a trećega nema. Jer bez Boga mir, svijet je jednostavno nepodnošljiva besmislica. Evo, ja ću povremeno i citirati Dostojevskoga, evo sad recimo citiram, nema Boga, nema besmrtnosti. Zbog čega onda živjeti? I naravno, on istražuje, on prolazi u svojim romanima kroz sve što u čovjeku postoji, što u čovjeku postoji prevremenog, vremenskog, smrtnoga i prolazno. I on traži i u čovjeku, a kasnije i u okolnom svijetu, mikroskopske ostatke besmrtnoga i vječnoga. I nakon mučne potrage, on bez trunke sumnje, bez trunke straha, izražava svoje vlastito uvjerenje koje je stekao na temelju svoga vlastitoga teškoga životnog iskustva. Sljedeću misao, citiram: bez vjere u svoju dušu i u njezinu besmrtnost postojanje čovjeka je nezamislivo, neprirodno, nezamislivo i nepodnošljivo. I samo posredstvom vjere u svoju vlastitu besmrtnost čovjek može početi postajati čovjek. Pa recimo, evo, svi ste čitali Zločin i kazna i upravo o ovome jako zorno svjedoči scena iz Zločina i kazne, kada Sonja Marmeladov, ako se sjećate, čita odlomak iz Evanđelje od Joana o uskrsnuću Lazara. To je u 11. poglavlju. Jer Raskolnikov nalazi se u stanju kad pokušava riješiti nerješiva pitanja, kad pokušava osloboditi se od misli i osjećaje za koje nije ni slutio da u njemu postoje, a muče ga, nevjerojatno ga muče. I ova Božja pravda koja zvuči u tim evanđelskim riječima i zemaljski zakon naravno pobjeđuje. I on završava time da je primoran, natjeran da sam sebe prijavi policiji. Natjeran zato što iako ide na robiju, ali ipak
ima mogućnost i time se njemu otvara mogućnost da se sjedini s ljudima, da opet uđe u ljudsko društvo, kako je tako je, jer stalno osjeća sebe odvojenim, otuđenim od čovječanstva, a tu otuđenost osjetio čim je izvršio zločin i kaznu. I zločinac prihvaća muke, prihvaća krivnju kako bi iskupio svoje djelo i kako bi iskupio svoj zločin. Evo, namjerno sam navela baš taj odlomak da bi skrenula pozornost da sam naziv romana Zločin i kazna na ruskom jeziku ima dva smisla. Jer pristupljenje i nakazanje nije samo kazna, to je pouka. Jer srednjovjekovni spisi su zvali nakazanje atacuk sinu, dakle pouka, duhovni naputak oca sinu. Tako pristupljenje nakazanja, to je zločin i naputak i duhovna pouka koje ide naravno kroz muku i kroz kaznu. To je pouka od pokoljenja, od generacije koje odlazi, naredna generacija. To je pouka naravno i svima nama. A nas dijeli od vremena Dostojevskog više od 150 godina. I ipak Dostojevski time želi reći, obraćajući se i nama, samo s vjerom, samo vjerujući u svoju vlastitu besmrtnost, čovjek može postići i shvatiti što je razuman cilj svakoga pojedinca na zemlji. Dakle, što je taj cilj postigla je, shvatila Sonja dok je čitala taj odlomak iz Evanđelja po Jovanu. Tu misao je počeo postizati Raskolnikov, i kasnije taj cilj postizavao na Robiji i nije postigao uopće to Svidrigajlov, koji je isto tako prisustvovao na tom čitanju Evanđelja, ali on je prisluškivao u susjednoj sobi. Nije postigao i oduzeo si život. I drugačije nije bilo moguće, jer prema misli Dostojevskoga, ako se gubi vjera u besmrtnost, onda samoubojstva bez ikakve sumnje, opet citiram, postaje savršena i neizbježna, pa čak i potreba za svakoga čovjeka koji se iole uzdigao u svojem razvoju iznad stoke. Dakle, junaci Dostojevskog, to je utjelovljenje i odraz glavnog pitanja koje oni moraju svako ponaosob riješiti za sebe. Da li postoji Bog, postoji li besmrtnost? A bez toga oni su nemoguće, jer svaki čovjek bez toga gubi samoga sebe. I posredno ili neposredno, sav svoj život oni svode prema rješenju postojanja Boga i besmrtnosti duše. A već naravno ovisi kako će se riješiti taj vječni problem i rješavanje toga problema predodređuje cijeli život čovjeka, predodređuje i njegovu filozofiju, religiju i moral, smisao života. Dakle, to je osnovno uvjerenje Dostojevskog koje prolazi crvenom niti kroz sva njegova djela. Ja još imam vremena, da? Da, samo je slovo. Aha, da, dobro. Pazim koliko je prošlo. Negativno rješenje tih problema koje je izraženo riječima nema Boga, pa prema tome nema ni besmrtnosti, je suština svih negativnih junaka Dostojevskoga. A pozitivno rješenje ima Boga, ima besmrtnosti, je suština svih njegovih ili srž svih njegovih pozitivnih junaka. A negativno rješenje tih vječnih problema neminovno povlači i negativno rješenje svih ostalih problema. Ako se okrene prema ljudima, prema svemu onome što je stvoreno, takvo rješenje pokazuje se ili ispoljava se u nihilizmu. Dakle, nihilizam Dostojevski naziva primijenjenim ateizmom. A iz filozofije ateizma proizlazi
nihilistička moral, takozvana. Pa moral ima, dakle, svaki pokret prije svega se poziva na moral, to je nevjerojatno. I Dostojevski to pokazuje, jako zorno to pokazuje i dokazuje, na jedan vrlo živ, na jedan djelotvoran način, a pomoću čega? Svoje genijalne psihološke analize i dokazima. Dakle, svaki njegov junak ipak mora priznati da nihilizam je neminovna posljedica ateizma. Jer ako nema Boga i besmrtnosti, onda nema niti vrlina. Nema moralnih tabua. Evo, i u tom slučaju sve je dozvoljeno. Ovako je to bilo rečeno u braći Karamazovih. A smisao života, kao što Dostojevski u svakom romanu kaže, proistječe iz vjere u besmrtnosti duše. Ta vjera je jedinstveni izvor pravoga života na zemlji, života, zdravlja, između ostalog, što je nama svima isto potrebno, zdravih ideja, zdravih razmišljanja, zdravih zaključaka. Dakle, sve je to potrebno i sve to nedostaje suvremenom čovjeku našega postkršćanskog razdoblja. Sve što je sada rečeno o Dostojevskom i o njegovom stvaralašti, to je zapravo projekcija u vječnost. Ali paradoks čovjeka i čovjeka maloga vremena, vremena samoga Dostojevskoga i velikog vremena, dakle našega vremena, sastoji se u tome da reakcija većine neće se razlikovati od reakcije oponenata kneza Miškina, kad je knez Miškin govorio o potrebi vjere. Ljudi su reagirali, ako se sjećate, u toj sceni različito. Od iznenađenja i riječi jednog starčeka koji je rekao, pa to je previše. Preko pomnog promatranja, onako snishodljivog promatranja kneza iznad monokla sa neskrivenim zanimanjem, do zlokobnog pogleda, sad ću je djelomično i citirati, do zlokobnog osmijeha njemačkog pjesnika. On je to rekao u tekstu Njemčića, pjesnika Njemčića, koji je, citiram, izvukao se iz ćoška i primaknuo se bliže stolu. Dakle, tada su s podsmjehom i skepsom ili sa pritajenom ugrozom, prijetnjom prihvaćali su riječi Miškina, za koga su unaprijed mislili da je bolestan. Onda zapravo zašto bismo se mi morali brinuti? Jer u suvremenom globalističkom svijetu ipak još uvijek propovjeduju Krista. Pa niko nije ništa zabranio. Da, ali kakvoga Krista? Već tada Dostojevski govorio da počinju propovjedati Krista iskrivljenoga. Krista, ako se mogu tako izraziti, očovječenoga. Krista u kojemu ima previše ljudskoga i premalo božanskog. Krista koji nije, kao što u ruskom kažu, na potrebu vsem, dakle za potrebu svih, nego Krista koji je stvoren, umjetno stvoren, za potrebu suvremenog čovjeka, na sliku i priliku suvremenog čovjeka. Evo, malo prije sam imala raspravu sa jednim gospodinom koji mi je rekao, pa u tom slučaju on je zagovarao jednu od hereza koji su bili prošireni početkom prvih vijekova kršćanstva. A to je, da se sad prisjetim kako se to točno zvalo, ne mogu se sjetiti, ali zagovarali se isključivo ljudsku prirodu Krista. Sad mi je izletila ta riječ, ne mogu se prisjetiti. Ali ja sam rekla ne,
Jer oni koji su zagovarali tu njegovu ljudsku prirodu, priznavali su da je to jedan poseban, izvanredan čovjek. A ljudi koji sada zagovaraju Krista, tu ljudsku prirodu, oni zagovaraju prirodu Krista nalik na svoju vlastitu iskvarenu prirodu. Dakle, to je golema razlika zapravo. Jer evropski čovjek iz gordosti nije želio biti sličan Bogo čovjeku i težiti da bude sličan Bogo čovjeku, nego Bogo čovjeka on je učinio sličnim sebi. Da. I ako su svi junaci Dostojevskoga bavili su se pitanjem i mučili su se pri tome da li Bog postoji, da li besmrtnost postoji, uključujući čak i one koji su postali samoubojice, koji su imali svijesti toliko da se malo izdignu više stoke, kao što rekao Dostojevski, većina suvremenih ljudi uopće ne postavlja to pitanje sebi, niti o besmrtnosti duše, niti o postojanju Boga. Jer postoji crkva, pa što ću se ja time baviti? I uopće nitko se po tom pitanju ne muči. Jer za suvremenog čovjeka, za čovjeka naše civilizacije, to je ili anakronizam, ili jednostavno vjera kao hobi. Jer su svi zaokupljeni pitanjima napretka društva. I sve što se radi, radi se isključivo u ime napretka društva. Ja bi se pozvala na riječi suvremenika Dostojevskoga, velikog pisca isto tako, Gogolja. Što je on govorio o napretku? Evo, citirat ću od riječi do riječi. Dosta je potresno. To je odlomak iz njegova pisma upućenog Belinskom. Belinski je optužio Gogolja za zagovaranje vjere. Vi govorite da je spas Rusije u europskoj civilizaciji, ali koliko to beskrajna i bezgranična riječ. Da ste bar odredili što je potrebno shvaćati pod pojmom europske civilizacije, koju besmisleno ponavljaju svi. Tu je i falansterjer, to su liberali, tako su ih nazivali, i crveni, dakle komunisti. I svi su spremni jedan drugoga pojesti. I svi zagovaraju toliko rušelečke i razorne ideje da je u Europi drhti svaka misleća glava, te se nevoljko pita gdje je naša civilizacija. Evropska civilizacija postala je utvarak koji do sada sigurno nitko još nije vidio. A ako bi ju pokušao uhvatiti rukama, ona se osipava. I napredak jednako tako postojao dok o njemu nisu počeli razmišljati. A kad su ga počeli loviti, i on se rasuo. Evo. Ako se obraćamo Dostojevskomu, onda moramo se prisjetiti da Dostojevski napušta čovjeka i napušta čovjeka Boga, te se obraća najvećoj dragocjenosti našega planeta, Boga čovjeka. I svi njegovi najbolji junaci, Hristoliki, kako su ih nazivali, ličnosti Zosime, Aljoše, Miškina, Makara, ne dokazuju, već pokazuju svim pobunjenim antijunacima, svim poljuljanim dušama, pokolebanim dušama. Dakle, pokazuju tu svoju vlastitu hristolikost. I junaci Dostojevskoga u svim romanima propovjeduju milosrđe, umjesto borbe za pravdu, koji je zapljusnulo svijet, i pogotovo naš svijet. Svi njegovi junaci javljaju unutrašnju slobodu, umjesto samovolje i samoživoga htjenja, prerušenog, u borbu za ljudska prava. Sad svime se time isto bavimo. I svi njegovi junaci javljaju ljepotu, ali ljepotu u kojoj se zrcali čudesna i čudotvorna ljepota Spasitelja. Ljepota koja je sada zamijenjena rukotvornom ljepotom,
koja je sadržajna, ne poklapa se sa onom ljepotom o kojoj je rečeno da će spasiti svijet. Ova naša sadašnja ljepota, ona se poklapa sa neljepotom, sa ružnoćom koji će ubiti. Jer nekrasivost ubijot, to su riječi iz njegova romana Bijesovi. Ja ću podsjetiti da svoj roman Idiot, u kojima zvuče ove poznate riječi ljepota će spasiti svijet, Dostojevski je završio u Firenci. To je grad sa nevjerojatnim kulturnim spomenicima. A Dostojevski boravio u Firenci 8 mjeseci i zanimljivo da je baš u Firenci ne samo završio Idiota, već je planirao napisati još jedan roman, Antihrist, tako bi se zvao taj roman, upravo u Firenci. Zato što postoji ljepota u slavu Božju, a postoji ljepota kao izraz veličanja ljudskog genija. I Firenca je baš takva. Uglavnom. Mislim, ja sam imala taj osjećaj kad sam saznala, da sam Firencu pogledala malo iz drugog kuta. I o tome, baš o ovom problemu, pisali su i drugi suvremenici Dostojevskog. Još jedan kršćanski pisac, ja ću njega spomenuti, Ljeskov. U svojoj pripovijesti Na kraju svijeta, jedan od junaka, Arhimandrit, analizira likove, slike najvećih evropskih umjetnika, gleda i Tiziana i Guercino i primjećuje da daleko od toga da svaki od slikara doista shvaćao koga on mora prikazati u slici. Jer u svim tim slikama bilo je previše prekrasnog ljudskog, baš ljudske ljepote, a ne ljepote božanstvene. Evo, u braći Karamazovima Mitja govori da je spoznao jezivu, stravičnu snagu ljepote, koji na nepojmljiv način može ujedinjavati ideal Madonne, dakle ideal Bogorodice, sa sodomskim idealom. Evo sad ću citirati. Da li u Sodomu ljepota? Vjeruj mi da upravo u Sodomu sjedi ta ljepota za većinu ljudi. Da li si znao tu tajnu ili ne? Užasno je to da ljepota može biti ne samo stravična, nego još i tajanstvena stvar. Đavol se ovdje bori sa Bogom, a bojno polje je ljudska duša i ljudsko srce. Dakle, za Dostojevskoga ljepota koju mi sada shvaćamo kao ljepotu, uglavnom, to je lažna ljepota, podmukla lažna ljepota Antikrista. Jer budući Antikrist će plijeniti upravo ljepotom. To je pisao Dostojevski i dok je pisao svoj roman Mladić, dakle iz istog tog petoknjižja. A kasnije, kad je počeo izdavati časopis koji nosio jedan neobičan naziv Dnevnik, to je čak nije ni roman, nego to je publicistika, ali sa jednim autorom zapravo, kao monolog publiciste, recimo tako ocjenjuju taj Dnevnik. On je pisao da kaže, idu mužici i nose sjekere i pripreme se nešto stravično, ali za vas je to vjerojatno ljepota, zar ne? Dakle, obraćao se liberalima. Dakle, evo, negdje u drugoj polovici njegova stvaralištva, baš taj pojam ljepote poprimio je sasvim drugačiji sadržaj, zato što dalje odvijao se život pisca, on je imao duboki osjećaj i taj osjećaj se produbljivao, da povijest napravila zaokret i okrenule se u smjeru tragičnog razvoja događaja. Još kasnije, u svojim pismima isto tako, on će povezati ideal ljepote sa likom i zavjetom Krista i napisat će da ako neće biti
da neće biti života bez lika Kristova. I ako se čovjek neće orijentirati na lik Krista, onda će čovjek biti nemiran, umret će, poludit će, ili će se oduzeti život, ili će se prepustiti poganskim fantazijama. A i sve to isto tako imamo i u našem životu. Ako čovjek prihvati Krista u sebi i prihvati Krista u njegovoj riječi, onda će Krist zaživjeti u njegovoj duši, onda će čovjek i osvijestiti ideal ljepote. I ako će čovjek imati u duši ideal ljepote, jedan drugome će ljudi postati braća i radit će jedan za drugoga, postaće i bogatiji. I postavlja sam sebi pitanje. A ako se čovjeku ponudi ljepota i kruh zajedno, dakle ono čemu težili i revolucionari, i odgovara, a u tom slučaju čovjeku će se oduzeti rad, ličnost, sposobnost žrtvovanja i samopožrtvovanja radi bližnjega, onda će se oduzeti i život i ideal života. I u tom slučaju čovjeka neće spasiti niti savjest, niti moral. Jer bez Boga, kao što je pisao Dostojevskoga, i savjest je užas. Jer i savjest može navesti da čovjek počne lutati, da dođe do najnemoralnijega. Evo, recimo, ako se opet vratimo Raskolnikovu u romanu Zločin i kazna, isto tako u tom romanu rečeno da kad Raskolnikov preispitivao svoju savjest, onda shvatio da savjest, da on sebi dopustio proliti tuđu krv po savjesti. I njegova tvrdokorna i žestoka savjest nije pronašla nikakve naročite krivnje u njegovom postupku. I smatraju da to što morao ubiti 2 žene, to je bilo jednostavno peh, jedan promašaj i ništa više. Vidim da mi se vrijeme polako primiče kraju, da, evo, već sam i pri završetku, ali na koncu ipak ne mogu ne spomenuti i još jednu njegovu ideju, vrlo kratko. A to je jako dobro prikazano u poznatoj legendi o velikom inkvizitoru. A inkvizitor isto tako govorio između ostaloga i o moralu i o savjesti. I inkvizitor u tom monologu, a zamišljao je zapravo kao dijalog sa Kristom, težio da sve uredi, da sve ljude smiri, umiri, da opčara savjest ljudi, kako bi ih naveo da prihvate što je to dobro i što je to zlo i koja je razlika između dobra i zla, ali razlika takva koju nameće upravo veliki inkvizitor. Zabludjeti i zalutati, kao što je govorio Dostojevski, može i moral, jer slijediti svoje vlastita uvjerenja, recimo u okviru bilo kojega pokreta, isto se smatra moralna stvar. Znači, ako čovjek dosljedan, to se smatra moralnim. Da? A sad, ovisno o tome koji su ciljevi zacrtava pred sobom sljedbenik jednoga ili drugoga pokreta. Da? Znači, biti pošten prema svojim uvjerenjima, to znači biti i moralan. Da? Bez obzira na nemoralnost samoga pokreta ili samoga načina razmišljanja, kao što objašnjavao pisac i u mnogim svojim pismima također. Dakle, na isti iskrivljeni način javit će se ne samo ljepota, nego javit će se i javlja se i sloboda. Evo, u legendi o velikom inkvizitoru, inkvizitor nijeće Kristu pravo obznaniti
bilo koju od tajni onoga svijeta iz kojeg je Krist došao. I inkvizitor argumentira tu zabranu time da Krist zapravo nema što da doda onome što je već rečeno u Evanđelju. A ako doda, onda će to biti čudo. I time ljudima će se oduzeti sloboda vjeroispovijesti, a upravo Krist zalagao se za slobodu vjeroispovijesti kad je bio na zemlji. Da. Zanimljivo je da kad Dostojevski opisuje tu scenu, on govori, on vidi jedan zlokobni podsmijeh na licu velikog inkvizitora, naročito tada, u onom trenutku kada inkvizitor govori o tome koji su to slobodni ljudi kojima se on obraća. Dakle, i slobodni ljudi uzima se kod Dostojevskoga pod navodnicima. Dakle, ja bi se zapitala da li mi vidimo kroz vrijeme taj podsmijeh kad se o ljudima govori da su ljudi slobodni. Jer stvar slobode u shvaćanju inkvizitora previše je koštala. Da, sloboda uvijek košta. Ali napokon stvar je privedena kraju, kaže inkvizitor. Privedeno kraju, ljudi su slobodni i to kako? U ime Kristovo. 15 stoljeća mučili su se sa pitanjem slobode i sad je to privedeno kraju i privedeno kraju za uvijek. Kaže, a Krist ne vjeruje. I Krist neće čak niti negodovati, neće se pobuniti. I inkvizitor govori ono što je aktualno i za nas. Znaj da upravo sada ovi ljudi sigurni više no ikad, da su apsolutno slobodni. I već su i priznali to, jer su prinijeli slobodu nama i položili je pred naše noge. Dakle, da li Krist želio takvu slobodu i da li mi želimo istu takvu slobodu. Dakle, završavajući svoje kratko izlaganje, htjela bi još jedan puta pozvati se na riječi Dostojevskoga da čovjek koji se okrenuo od Boga gubi dar stvaralaštva i njegova iskrivljena svijest proizvodi isključivo iskrivljene, bolesne i pomučene oblike. I dijalektika, recimo velikog inkvizitora, ima ovdje i početak i kraj. Pobuna inkvizitora protiv Boga dovodi do istrebljenja slobode, dovodi do gubitka prave duhovne jezgre, a tu jezgru zamjenjuju sa lažnom jezgrom. I zlo se javlja prerušeno u ruha dobra. Čovjek koji nema Boga u duši došao je sa Božjim riječima na ustima. I zlo postaje tim stravičnije i tim košmarnije, jer zagovara dobro bez Boga, ali u njegovo ime. I ovakvu laž u ovakvom obliku vrlo teško spoznati čovjeku koji je izgubio svoj put u ovom životu. Ali srce koje je ostalo povezano sa Bogom, kao što pokazuje Dostojevski, ono je sposobno prepoznati tu zamjenu i osjetiti svu stravičnu suštinu ove stravične laže. Dakle, takva priroda čovjeka. Ubojstvo Boga je ubojstvo čovjeka. Dakle, i u malom vremenu Dostojevskoga čovjek podlegao svim iskušenjima s kojima je pristupao đavol Kristu u pustinji. Dakle, suvremeni čovjek isto tako nije odolio iskušenje kruha, častohleplja, vlastoljublja, kao što je proročki govorio Dostojevski. Čovjek je potisnuo i skoro zamijenio sa samim sobom Boga čovjeka.
čovjek pobožanstvio samoga sebe stavio u središte stvari, nametneo sebe kao Boga. I to posredstvom filozofije, znanosti, religije, posredstvom civilizacije i posredstvom kulture. Ali kroz sve te vrste djelatnosti djelovao i nastavlja djelovati isključivo antikristov duh. Jer pobožanstvenje čovjeka, voljno ili nevoljno, posredno ili neposredno, postalo je uzrok nastanka i ateizma, i socijalizma, i anarhizma, a također znanosti, kulture i civilizacije, ali po čovjeku. I sve ovo smo mi već doživjeli i sve ovo još ćemo više puta doživjeti. I daj Bože da možemo preživjeti. I u tom smislu stvaralaštvo Dostojevskog je doista vječno, vanvremensko i vanprostorno. Hvala na pažnji i oprostite što dugo. I oprostite na svim pogreškama. Kako je ruski jezik ima redukciju, onda mi se u drugoj polovici dosta i rusizma se javljalo i jednostavno ne mogu u nenaglašenom položaju izgovarati stalno o, e. Materijni jezik. Zapravo, vi simultano prevodite dok čitate, je li u isto vrijeme? Da, neke natuknice sam sebi napravila, evo neke pojmove sam nastojala objasniti jednostavno, tako da... Evo, ali tekst taj koji imate je na ruskom, je li tako? Da, dakle to želi reći Goranka, da ste vi cijelo vrijeme nama u stvari simultano prevodili svoj tekst koji ste napisali na ruskom. Zato što je jedna neviđena. Da, što je više nego... Da. Ima nešto da doda? Evo imam jedno pitanje za vas. Vi predajete na fakultetu, tako? Da. Vaši studenti, kako oni Dostojevskog gledaju u smislu što je ono što njih čini baš onako zainteresovani za Dostojevskog? Pa, znate što, evo, ja o tome iskreno rečeno, da tako kažem, nemam pojma. I zato što ja predajem srednjovjekovlje. Od 11. stoljeća, od 11. stoljeća do 16. Dostojevskog ja nas navodim kao primjer, recimo, kad govorimo o hagiografiji, to je moja uža specijalizacija. Dostojevskog predaje naša Jasmina Vojvodić, ona se njim posebno bavi, ali i ona čini mi se čak ima povremeno i nekoliko seminara odvojenih za Dostojevskog. O studentima općenito, recimo, jer srednjovjekovlje je nezahvalna stvar, ali ne biste vjerovali, imam malo, ali kad se radi o dobrim studentima, to nisu dobri, nego su briljantni studenti, koji se toliko užive u problematiku da mene čude kako dođu na ideje. 2, 3, recimo u svakoj generaciji nađe se 2, 3, ponekad 1, ali radi toga doista vrijedi raditi. Evo, jedan se nedavno i zaredio, što da vam kažem. Da, eto. Tako da, ima tako imam ja jedno pitanje. To je ovako, to sad imate pitanje, znači to bi svakako znači, kako da Dostojevski s obzirom na svoje poruke kotirao u Sovjetskom savezu, kako kotira sada u Rusiji i kako recimo njegovo poređenje sa Tolstojem, recimo, znači kao koga Rusi više kotiraju? Pa ovako, u Sovjetskom savezu bio je prvi, samo malo kako se to zvalo, na prvom na prvom kongresu Saveza pisaca, to je 31. godina i 32. Dostojevski je bio osuđen od većine pisaca, i to Šklovski čini mi se bio inicijator, a Maksim Gorki je to gorljivo podržao. Dobro, Gorki je podržavao sve, mislim, on je kao fluger, sad je okretao, kao vjetrokaz, okretao se amo tamo
i nikad nije bolje prošao. Mislim, mogao bolje proći da je zagovarao bar jednu stranu, onako čvrsto. Tako da Dostojevskoga nije bilo u školskom programu, koliko je znam. Vraćen je kasnije, s tim da u romanima je dosta toga bilo izrezano. Dakle, bio je cenzuriran. Bio je dobro cenzuriran i naravno ponudili su Dostojevskog i interpretacije odmah. A Dostojevski u potpunosti on je počeo izlaziti bez, dakle, tih cenzurnih isječaka. Počeo je izlaziti, ja mislim da početkom, unatrag 20 godina, i to u gradu Petrozavodsku, gdje postoji škola za proučavanje Dostojevskoga. Evo, profesor Zaharov, izdali su do sada, ja mislim, 15 ovakvih velikih svezaka, sve varijante svih njegovih romana, cjelokupno prepisivanje i istraživanje, naravno, se provodi, i to u staroj grafiji. Dakle, je bila reforma pravopisa 1918. godine, a Dostojevski sada je izdan ili izdaje se u staroj orfografiji, koju možda ne poznaju svi, ali lako se ona nauči. Da. To bih možda malo razvedeniju verziju ovoga što je pitao Nenad. Čitao sam ono fascinantne eseje Nabokova o ruskim piscima. Da. I sad me zanima zapravo vaš privatni stav, jako ga slutim pomalo iz vašeg predavanja. Vi znate da Nabokov u tim sjajnim esejima, on ima svoje rangiranje prve petorke, hajde, on pribraja Čehova velikoj četvorci u svakom slučaju i uvijek. I kao što znate, on Dostojevskog spušta dolje, njemu Dostojevski nije u vrhu. Kako je vaše rangiranje velike četvorke, velike petorke? Čehova, Dostojevskoga... Tolstoja, Gogolja, Turgenjeva, to su... On, kao što znate, Turgenjeva i Čehova. Rangiranje ovako. Čehov i Tolstoj bi se našli na samom kraju. Čehov i Tolstoj. Da, a Dostojevski i Gogolj bi bili pre vrhu. To sam svi pomislio da će njih dvojica biti na vrhu. Ja ću vam pojasniti. Znate što, naravno, čovjek dok čita roman, on osjeća kad nešto sukladno vašim razmišljenjima duše, kad o tome kasnije možete razmišljati, ali dogodi se da čovjek odmah i ne shvati ono što čita. Treba više puta vraćati se, naravno. A ne možete se osloboditi ni od tih školskih nekakvih tumačenja koji su nas usađivali dosta agresivno. Recimo Turgenev i Tolstoj. Bila sam i u domu muzeju na grobu Tolstoja i bila sam u Spaskom Lutovinom, pored grada Arjol, kod Turgeneva. I kad sam bila i tamo i tu, onda sam shvatila zašto Tolstoj mrzio Turgeneva iznadušno. A shvatila sam, vrlo banalno je to bilo. Ja sam pogledala i pomislila sam, prvo, Turgenev je bio 10-struko bogatiji od Tolstoja. Druga stvar, bio lijep. A treća stvar, da nije bio manje talentiran. A četvrta stvar, bio nevjerojatni dobrotvor. Ne manje od Tolstoja, ali nikad o tome nije govorio. Nikad nije to davao na velika zvona kao što davao Tolstoj. Nevjerojatno. Tako da. A i volim. I strašno volim Turgeneva, iskreno rečeno. Strašno volim Turgeneva, a Tolstoje, ne, naravno, to je pisac velikoga formata. Samo što, evo, kad bi ja osobno rangirala za sebe, evo, to je to. To sam pitao. Da. Žao mi je Gogolja jer toliko interpretacije, pa i suvremenih, i toliko zastrašujućih, a niko ne shvaća, recimo, evo sada nedavno su tu prikazali Revizora, čini mi se, da režiji je to bilo jednoga Rusa. Zanimalo me tu zadnju scenu, svatko interpretirao za sebe. Ovu zadnju scenu u Revizoru,
njema scena koja mora trajati, čini mi se, do 3 minute. Vidjela sam više varijanti te scene. Recimo, neko pusti ukrajinsku glazbu, ne znam radi čega. Ne, to je u ženitbi. Jednostavno, izađu junaci pa nešto govore. Evo sad, recimo, Hlistakov izvršao samoubojstvo, čini mi se. Ja nisam gledala tu zadnju verziju. A sam Gogolj insistirao na toj zadnjoj sceni da svatko od glumaca mora pomno pročitati naputke, kakvu pozu mora zauzeti, kakav izraz lica mora imati i ta scena mora trajati neprekidno, ne znam, 3 ili 4 minute. On je točno sve onako u detalje propisao što ko mora raditi. A zašto? Zato što je to scena strašnog suda, posljednjega suda. Kad Krist rekao v čom zastignu, u čemu ću te zateći, u tome tak ću te i suditi. I ta zadnja scena izražava, evo, svi poroci ljudski, evo, ih su zatekli i dolazi taj sudija. Dobro, mislim, tamo je naravno nije bilo direktno rečeno, ali to je slika tog posljednjeg suda. Isto tako i uloga cara Nikolaja. Isto su dosta iskrivili. Koliko se sjećam, Nikolaj je rekao kakva je to, kaže, drama, svi su dobili, a ja sam najviše. On je doista izgovorio te riječi, ali malo tko zna da cenzura zabranila revizora, a Nikolaj I, kad je pročitao tekst, on je naredio da se cenzura skine i sve svoje ministre poveo da gledaju ovu komediju. Natjerao ih je. Tako da uloga cara nije baš tako mračna, čak je obrnuto. Dobro, hvala vam lijepo, oprostite na svim pogreškama. Ja se zahvaljujem profesorici na ovom više nego zanimljivom predavanju i viđenju i nadam se, evo, možemo ovo sad nazvati nekim početkom ove naše suradnje. Da, hvala vam još jednom. Hvala puno na pozivu. Ništa.